Drugi Vatikanski sabor je održan od 1962. do 1965. godine, ispunjavajući želju pape Ivana 23. za otvaranjem prozora kako bi svježi zrak ušao u crkvu. Nekoliko godina kasnije, naizgled kao rezultat molitve pape Ivana 23. za obnovom, zabilježen je značajan događaj koji će zauvijek promijeniti živote milijuna katolika i same crkve. Godine 1967. mala grupa katoličkih studenata bavila se proučavanjem rane crkve i utjecaja pedesetnice. U nastojanju da bolje shvate široku perspektivu kršćanskog iskustva s Duhom Svetim, ti su studenti bili i u dijalogu s drugim denominacijama, uključujući i pentekostalne skupine. Tijekom duhovnih vježbi, održanih jednog vikenda, ti su katolički studenti molili da i oni na neki način otkriju obnovljeni duh pedesetnice u svojim životima. Bila sam jedna od studentica sveučilišta Djusken na tim duhovnim vježbama održanim u veljači 1967. godine. Na subotu navečer tijekom rođendanske proslave organizirane za jednog polaznika otišla sam u kapelicu. Čim sam ušla u Isusovu prisutnost u presvetom oltarskom sakramentu, kleknula sam i moje tijelo drhtalo pred njegovim veličanstvom. Zbilja sam se preplašila, ali sam znala da trebam ostati tamo i moliti se. U sljedećem trenutku dubini svog srca izrekla sam molitvu potpunog predanja Otcu govoreći: Oče, predajem ti svoj život i što god želi od mene, ja ću to prihvatiti. Ako to znači trpljenje, prihvatit ću ga. Samo me pouči kako da slijedim Tvoga Sina Isusa, pouči me ljubiti onako kako On ljubi. Zatim sam se našla ispružena licem na podu, pred svetohraništem, ispunjena svjesnošću o Božoj osobnoj ljubavi. Tijekom sljedećega sata, Gospodin je iznenada pozvao sve studente u kapelicu gdje smo klečali pred Isusom. Neki su podignuli ruke u molitvi po prvi put u životu, drugi su bili ispunjeni radošću. Neki su se smijali od veselja, drugi pak plakali, a neki imali veliku želju hvaliti Boga, ali nisu pronalazili prave riječi. Molili su Veni Creator Spiritus, odođi stvorče duše svet, onu istu himnu koju je 1. siječnja 1901. godine pjevao Papa Leon XIII, moleći za svježi izljev Duha Svetoga na cijelu crkvu. Odođi stvorče duše svet, pohodi duše vjernika, poteci višnjo milosti, u grudi što nos stvorih. Ti nazivaš se tješitelj, blagodat Boga svevišnjeg. Studenac živi, ljubav plam i pomazanje duhovno. Kako te blagovijesti nisu bili kadri zadržati samo za sebe, studenti su počeli svima govoriti o svom iskustvu. Počeli su im se pridruživati drugi studenti, pa čak i njihovi profesori, moleći da i oni dožive taj novi izljev Duha Svetoga. I doživjeli su ga. Karizmatska obnova se počela širiti diljem svijeta zapanjujućom brzinom. To iskustvo koje su imali studenti koji su prvi doživjeli ovaj izljev Duha Svetoga, a kasnije i ostali koji su molili za nj, postalo je poznato pod nazivom krštenje u Duhu Svetom.
nova dubina molitve. Ljubav za Sveto pismo, ljubav za Euharistiju, srce za evangelizaciju, poziv na obraćenje i život u svetosti. Mnogi su osjetili poziv da postanu svećenici, đakoni, da aktivno sudjeluju u vjerskom životu crkve, skrb o potrebitima, formiranje dubljih odnosa pa čak i laičkih zajednica, iskustvo različitih duhovnih darova ili karizmi, ozdravljenja, glazba. Ova karizmatska obnova je uistinu bila osobna obnova za pojedince i poticaj za obnovu unutar same crkve. Ever since I came in contact with the renewal in 1972, an experience. Otkad sam došao u dodir s karizmatskom obnovom 1972. godine i doživio tiho krštenje u Duhu Svetom, primijetio sam velike promjene u svom svećeničkom životu i službi. Počeo sam osjećati veliku radost u svom svećenstvu. Počeo sam jako se osjećati s ljudima. Isus je postao središte mog života. Sve što mi je nekada bilo važno, zauzelo je drugo i treće mjesto. Samo mi je jedno bilo na umu. Isus. Moje uključivanje u karizmatsku obnovu prije više od 25 godina promijenilo mi je život na poseban način. A to govorim kao osoba koja je uvijek voljela katoličku crkvu, koja je uvijek bila vjerna praksi moje katoličke vjere. Preko karizmatske obnove, preko krštenja u Duhu Svetom, otkrio sam nešto dublje od onoga što sam imao ranije, a to je bio novi odnos s Isusom Kristom. To je promijenilo moj život. Do tada sam vodio život poslanog čovjeka u kojem sam ja usmjeravao ljude i zapovjedao. Ti učini ovo, ti učini ono, ti napravi nešto drugo. I naravno, očekivao sam da ti ljudi to i naprave. Sada znam da sam sposoban svu tu pouku koju sam stekao preko posla kroz dugi niz godina upotrijebiti u službi Božjoj. I više nisam ja taj koji usmjerava svoju volju, svoje misli, svoje odluke. Sada samo pitam, Gospodine, što želiš da učinim? I koristim darove i talente koje mi je udijelio da i druge dovedem u takav odnos s Isusom. Charismatic renewal has helped many people in different areas. Karizmatska obnova je pomogla mnogim ljudima u različitim područjima. Prije svega, pomogla im je da shvate tko su kao kršćani, da smo kršteni, da smo krizmani i da stoga nosimo Isusa u sebi. Isus je živ i ne spava. On je tako živ u nama da nam želi govoriti, da želi s nama razgovarati. I ne samo to, on nam je udijelio toliko mnogo darova preko Duha Svetoga. I zbog toga nas moli da se koristimo tim darovima, da koristimo te darove kako bismo bili poput njega i nastavili njegovo djelo, da bismo bili bolji muževi, bolje supruge, bolji očevi i majke, bolji svećenici i biskupi. Dakle, vidim da je to bilo prvo što je pomoglo ljudima da shvate tko su. Sada, kada znate tko ste, možete govoriti sa žarom, s entuzijazmom, što za vas doslovce znači biti u Bogu.